Pozdrav svima, zanima me mišljenje o Morrisonu. I kako ja mislim o mu... Drogba, pravi da se jave. A to je da. je, je no, to, Da, da, pa je, to je, dobro, dobro. pita di, gdje je Drogba, mišljenje o Morrisonu. <laughs> dobro. I kako mu budućnost predviđate? Uh, sad ću vam reći, evo ukratko. Uh, Morrison je došao na zimski prijelazni rok, u biti na početak priprema. I kao stoper uh, 20, 19 godina u biti da dođe na probu i ja sam u, u trećoj minuti treninga javio odnosno pogledao gore ljude i koji su ga doveli i, i ljude iz uprave ja sam rekao ovo Znači Spustite se dole potpišite ga odmah moje mišljenje Jer ta fizička moć i I, i takav Mentalitet dugo nisam vidio iskra. a još s druge strane gladan Uspjeha gladan ambicije to je jednostavno po meni nemoguće da takav profil igrača ne napravi neku, neku ozbiljniju karijeru. U, u, u tom periodu, baš kad, kad je on i došao, u našu uobičajicu se ono, proširio se taj jedan dio zgrade gdje je kafić sad i uredi i, ured i taj. I to, to su bili još grubi radovi. I gore je bio uh, Jugović bivši igrač Juvea i ovaj, Jožegović oni isto žive u u Beću isto bivši igrači koji su sa stipanom našim koji je bio sponzor kluba u biti još je oni su prijatelji oni su došli kao pogleda taj, taj jedan trening ja sam prema gore pogledao sam rekao dragi ko je ovoga doveo ovo je, ovo je stvarno top to je zbilja takvu silu i brzinu okretnost kočnost duel zna igrat isto ono prepoznavanje situacije naravno da nije idealan njega moraš doraditi, ali on nema recimo stvari koje su koje su ispravljive koje jednostavno ti možeš uzrad ga malo naštimat, bilo je tu dosta onako početničkih stvari koje ne znam, na, na otvorenu loptu on se ne bi spuštao nego biš ali to jednostavno iskorigiraš kroz trening kroz, kroz video analizu ali mene on stvarno on oduševio na tom prvom treningu on je trenirao stalno s nama tih par mjeseci do kraja sezone igrao za juniore, tu je bio predominantan čak je bio i nonšalantan u nekim situacijama jer je vjerojatno osjećao da je moćniji puno od, od drugih pa, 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 bi nekad ušao i u rizik nepotrebni ja. sve. Međutim, na početku ovih priprema, znači on nama nije igra jednu utakmicu protiv Dubrave, to i to na zadnjem veznom, tad smo imali problema s kadrom, Ovaj, on nama nije igrao za, za, u drugoj ligi, ali kad smo počeli pripreme i kad smo počeli ovaj, igrati prijateljske utakmice u prvoj utakmici u toj trojici u centrali je bio toliko dominantan da sam rekao Odjebate. pardon. Ovaj, on je, ovo je ono top stvarno pun pogodak i, i šteta i ja bi ko trener bio glupan da takav potencijal da takvom potencijalu ne da šansu jer zbilja ima ono, ogromne šanse da napravi nešto. I bilo je puno upita i čak mislim da, da ima i nekakve konkretne ponude za njega. Kažem, ima sad je on napravio nekoliko grešaka i sve, ali to vam je sve razumljivo u nekom odrastanju. A, jer 19 godina. 19 godina igra na tako osjetljivoj poziciji. A odakle je došao? a on je, pa ne znam on je bio nešto čak i u Ukrajini i Rusiji pred potpisom pa se vratio, nemam pojma evo iskreno, nemam pojma